Dobar večer, poštovani gledatelji. 30 godina prošlo je od stradanja i žrtve Vukovara i Škabrnje i na početku smo tjedna kada obilježavamo 30 godina sjećanja na simbol hrvatskog stradanja u Domovinskom ratu. Večerašnji gosti su generali s velikim ratnim i životnim iskustvom. Osvrnut ćemo se naravno i na aktualna događanja u jeku političkih sukoba u vrhu proteklih tjedana između predsjednika Milanovića i vlade. Puno se u javnosti raspravljalo o stanju u hrvatskoj vojsci. S nama su večeras Marijan Mareković, posebni savjetnik predsjednika Republike za veterane, ratni zapovjednik prve gardijske brigade Tigrovi. Dobar vam večer. Dobar večer. S nama je i Pavao Miljavac, predsjednik Hrvatskog generalskog zbora, bivši načelnik glavnog stožera Republike Hrvatske, ministar obrane. Dobar večer. Dobar večer vašim gledateljima i vama svima ovdje u studiju. Posebnu pozornost posvetit ćemo Vukovaru i obljetnici, no prije svega ova aktualna pitanja, dakle danima, tjednima bukti sukob na vrhu, priča se i o politizaciji i privatizaciji hrvatske vojske, problematizira se pitanje kadroviranja, opremljenosti, materijalnih vojnih resursa, priča se o Ustavu, o zakonu. Kako gledate na cijelu ovu situaciju u kojoj smo mi evo ugostili mnoge politologe i stručnjake za vojsku i komunikologe, govori se i o toksičnoj komunikaciji. Gospodine Mareković, je li ovako stanje, dakle sukoba, verbalnog sukoba, opasno za funkcioniranje vojske, države, prijeti li bilo kakvom blokadom? Prije svega, uvijek je potrebno razgovarati i unapređivati kako odnose, tako i procese, naravno pritom poštujući institucije. Vojnik nikad ne smije biti u nedoumici što treba raditi, što ne treba. On uvijek treba imati jasno propisane procedure i hijerarhiju. Samo vojnik koji ima točno utvrđene procedure i hijerarhiju i naravno politika određuje jasan cilj, on se može opremati, osposobljavati za svoju temeljnu zadaću, znači za borbeno djelovanje, odnosno za obranu Republike Hrvatske. A je li vojnik sad u ovom sukobu zbunjen? Jer mi sad imamo tu međusobno optuživanje da se krši Ustav i zakon. Dakle, kada je riječ o vrhovnom zapovjedniku i ministru obrane, zbunjuje li to hrvatskog vojnika? Ili je to samo u fokusu sad javnosti, a ne utječe bitno na vojsku? Hrvatska vojska funkcionira po sistemu hijerarhije. Prvi vojnik Hrvatske je načelnik glavnog stožera, admiral Hranj, i od njega ide zapovijedanje, vođenje i rukovođenje do dna. Gospodine Miljavac, kakva je vaša ocjena ove situacije? Ja sad spominjem blokadu, ali mislim ona može biti izvjesna, jer ako je sukob u vrhu, a trebaju se donijeti neke važne odluke poput imenovanja veleposlanika, dakle može doći do ozbiljnog zastoja. Pa prije svega, ja bih rekao da bi bilo potrebno da se ozbiljno taj problem razmotri i da se pokuša riješiti. Ne. Da li je to sad moguće u ovom momentu kada su stvari stvarno dosta daleko i duboko otišle, ali mislim da uvijek postoji rješenje, koji puta bolnije, koji puta manje bolno, ali da će ga treba donijeti. Jer upravo što ste napomenuli, a to je i predsjednik kao vrhovni zapovjednik i najavio, da ako se stvari neće riješiti sa njegove strane kao vrhovnog zapovjednika, da postoji mogućnost blokada. Dakle, da se blokiraju postavljanje veleposlanika, određenih, ne znam, vojnih atašeja, slanje. Tako da s te razine, dakle sa više razine vlasti, bi moglo doći do ovog problema. A što se tiče vojske, za sada to nije toliko, ne zadire duboko u samu materiju, znači vojnog tkiva, da tako velimo, i da vojska ima svoje planove i da ona po tome i radi. Znači, nije sada ugrožen nekakav sustav, pa da sad sve počinje se tresti i to. Dakle, to je jedna ovako gore
doduše jako visoka za Vrzlama, ali mislim da bez razgovora, bez određenih poteza, ako svi stvarno ostanu na svojim čvrstim pozicijama, a svi još imaju poprilično dugo mandate, znači moglo bi doći do određenih problema, ali mislim da prije ili kasnije će se morati riješiti. Dobro, ali ovo je prije svega politička zavrzlama i sad kako vi tu gledate, kako će tu doći do kompromisa kad gledamo cijelo vrijeme nekakvo odmjeravanje snaga? To je točno, evo to već poprilično dugo traje i tu su sad prije svega ti verbalni sukobi i jedni i drugi pokazuju malo mišiće, ali mislim da će se prije ili kasnije stvari morati riješiti, da se mora priznati tko je vrhovni zapovjednik i koja je njegova nadležnost, tko je ministar obrane njegova nadležnost, tako da morat će se naći rješenje. To ne može dugo trajati jer blokiralo bi se država u nekim osnovnim elementima i funkcijama stvarno ozbiljno. Dobro, evo, gospodin Mreković, ako ima volje, ima i načina, vjerujete li vi da će u ovom slučaju doći do nekakvog kompromisa? Pa naravno da će doći. Pogledajte malo iza nas u povijest, pa države su ratovale između sebe, rat je stao, sjeli su za stol i razgovarali, pregovarali i u pravilu dogovorili. Dobro, sad tu je otvoreno u cijelom ovom sukobu koji je bi na osobnoj razini sa dosta toksičnom komunikacijom otvoreno je nekoliko važnih tema koje se tiču vojske. E sad vi imate, kao što sam uvodno rekla, golemo iskustvo i ratno i vojničko, evo gospodin Miljavac i političko. Osim što ste bili ratni zapovjednik Tigrova, gospodin Mareković, vi ste bili zapovjednik Hrvatske kopnene vojske i na čelu inspektorata. Gospodin Miljavac, vi načelnik glavnog stožera, dužnost ministra obrane također. Stanje Hrvatske vojske o kojoj se sad priča u zadnjih mjesec dana, evo imali smo priliku vidjeti i jednu vojarnu i razgovarati o standardu hrvatskog vojnika. Ocjenjujete li, gospodin Mareković, da li je to sad alarmantno? Dakle, ako pamtimo i bivše ministre obrane, svaki put kad su došli u svoj mandat, svaki put su govorili o nedovoljnom ulaganju u hrvatsku vojsku. Pa gledajte, svaka vojska za potrebe svog vojnika, svojih sredstava, svog borbenog naoružanja, tehnike, gradi i uređuje objekte. Hrvatska vojska je naslijedila sve te objekte i infrastrukturu Jugoslavenske narodne armije koja je nju gradila i uređivala za potrebe tada svoje vojske, svoje tehnologije, svojih borbenih sredstava. Jel? Ali ja bih se opet malo vratio na povijest. Dakle, povijest Hrvata nam ukazuje da je uvijek bio ključan hrvatski vojnik. To je bilo i pokazalo se i u Domovinskom ratu. U samom početku, kad nismo imali ni borbenih helikoptera, ni borbenih zrakoplova, ni ratnih brodova, da smo se 1991. uspjeli obraniti. Dakle, ipak je težište bilo na čovjeku, na vojniku. I stoga smatram da i danas bi se trebalo više podrediti ta uređenje infrastrukture, pogotovo smješteni objekti, objekti, obučni objekti prema tom hrvatskom vojniku. Jel? Nažalost, postoje lokacije koje su primjer gdje vojska ne bi smjela boraviti ispod razine. Ispod nekakve razine i vremena u kojem živimo i tehnologijama kojima se služimo. Dobro, ali evo ono što premijer ističe, dakle nikad veći proračun za vojsku, ok, nabavljamo i avione, pa stoga i u tom smislu. Je li to, hoće li se to vidjeti i na terenu u standardu hrvatskog vojnika? Pa gledajte, činjenica je da će vjerojatno za iduću godinu biti najveći proračun zadnjih 20 i nešto godina. Jel? Uh-huh. To je činjenica, ali činjenica da je stanje infrastrukture i naoružanja i borbene tehnike tako kako je. To su činjenice. Jel? Uh-huh. Gospodin Miljavac? A gledajte, ja mislim da treba dvojako to gledati. Dakle, upravo ovo jedno što je general napomenuo, to je borbeni moral hrvatskog vojnika. Jest i određena tehnika koju smo mi na neki način implementirali u vojsku. Jest da je broj vojnika stvarno smanjen. Prije svega kopnena vojska kao i najveća grana, ali ipak
i tu je došlo do određenog smanjenja, ali isto tako i implementacije određene borbene tehnike. Dakle, po nekoj procjeni to bi kao profesionalne brigade bilo dovoljno za prvi nekakav udar koji bi se mogao eventualno od nekud dogoditi. Drugo je upravo ovo infrastruktura. Ja sam baš tamo malo kad smo razgovarali vani, napomenuo još kao zapovjednik operativne zone Karlovac, u jedan objekat je uloženo upravo za jednu bojnu Tigrova nekakvih 30 milijuna kuna, kuhnja, tuševi, spavone, mislim stvarno ono je bilo uređeno i onda dođe ovaj drugi ministar druge vlade i onda se to jednostavno proglasi neperspektivnim, onda se to da gradu i onda do danas da pogledate da je to u stvari, a moram reći opljačkano, skinuto je sve živo. I dakle, na taj način se dosta puta i ono što bi se moglo urediti i dugoročno zadržati izgubi. Znači uloženo je pa je devastirano. Da, jer jednostavno se premestila cijela ta bojna na neko drugo mjesto. A dobro, isto tako se dogodilo i u Ogulinu. Tamo je rađeno, to general zna, isto je rađen objekat i opet je prepušten. To je kao i ovo dajemo civilnoj vlasti i tako dalje. Dobro, sve je okej, ali mislim ono što je možda najvažnije, da treba definirati dugoročno gdje će i kako vojska biti smještena, to urediti stvarno tim ljudima koji su tu žive. Oni su profesionalci. A je li sad to problem te dugoročnosti u tome što, mislim, smjenjuju nam se ministri, smjenjuje nam se vlada i kreće se valjda svake 4 godine možda iznova u nekom drugom strateškom smjeru? Pa gledajte, postoje neki stupovi društva. Mislim da je Hrvatska vojska jedan od tih stupova gdje bi se morao postići opći konsenzus kad je u pitanju dugoročni plan razvoja Hrvatske vojske, odnosno oružanih snaga. Što se u Hrvatskoj inače po pitanju bilo čega teško postiže. Mi smo zadnjih 20 godina donesli 4 ili 5 dugoročnih planova razvoja. Nijedan nije realiziran, ali ni onaj prvi nije ostao pa da sljedeća opcija koja je došla da ga je prilagodila, ali da se uvijek ide napred. Dakle, znači sljedeći ne čita prethodnika. Problem je, ajmo postaviti cilj. I onda bilo koja vlada koja dođe, bilo koji ministar, bilo koji način glavnog stožera, on može raditi nekakve svoje male kreacije, ali cilj se zna. Tako u pitanju kad je u pitanju infrastruktura. Pa gledajte, izgradnja jedne vojarne košta stotine i stotine miliona. No. Pa ne možete vi sada, evo vam primjer, vojarne u Varaždinu. Super vojarna, Varaždin, vojnički grad, isto kao i Karlovac. Odlukom nekakvom nečijom, ne ulazeći tko i kada, je donio odluku da tamo neće biti Hrvatske vojske. Jel? I onda je to godinama tamo zjapilo prazno, propadalo itd. Da bi se opet ponovila nova odluka, vojska se vraća u Varaždin. Jel? Pa onda brže bolje daje uređuje, evo još ulaganje. Dan danas ulaganje, ovako, onako. Dakle, to je trošenje novca koje, pitanje je smo taj novac trebali utrošiti u to ili za nešto naprednije. Jel? E sad, kad govorimo uopće o standardu hrvatskog vojnika i kako procjenjujete zainteresiranost mladih ljudi za odlazak u Hrvatsku vojsku? Dakle, tu sad pričamo o infrastrukturi, o opremljenosti. Ne znam, kakvi su njihovi materijalni standardi, koja je neka prosječna plaća vojnika koji počinje svoju karijeru? Da, pa još uvijek procjenjujući dragovoljno služenje vojnog roka, od kuda se uglavnom i regrutira profesionalni vojnik. Za sada, s obzirom na ovu brojčanu veličinu vojske koju imamo, još uvijek je, rekao bih, zadovoljavajuće. Iako kad gledate na te osobne dohotke, na početku oni baš i nisu preveliki. Tako da, jer ovoga, ipak morate znati da potpisivanjem ugovora, odnosno prelaskom uz profesionalnog vojnika, vi ipak gubite određena svoja prava, dakle, kao ljudska prava, da tako velim, nakon što su danas jako svi osjetljivi. Dakle, imate neka ograničenja. Prema tome mislim da će plaća morati ići gore, jer pitanje je samo vremena kad će ljudi vjerojatno naći neku drugu zanimaciju i jednostavno neće ići u profesionalnu vojsku. Međutim, tu se dosta radi o rekao bih, domoljubnoj mladosti koja iz srca iz duha ide
i ide u vojsko. Ja. E sad, mi kad pričamo uopće o korupcijama, o korupciji koja nije riječ samo o plavim kuvertama, već i o podobnosti i o nekakvim dvostrukim mjerilima. Kako je kada govorimo u vojsci po pitanju vertikala i napredovanja? Evo, o tome se u ovom sukobu na vrhu isto govorilo. Možemo reći da je vojska u tom smislu nekog ustrojstva manje demokratična, jer postoji vertikala, postoji hijerarhija, trebala bi postojati jasno zacrtana pravila. Ima li tu prostora za neko čišćenje? Rado ću vam odgovoriti na to pitanje, ali samo molim da mi dozvolite da se opet vratim malo na ono prethodno pitanje, stanje unutar vojske i infrastrukture. Ja ću vam navesti dva primjera koji ukazuju koliko novo vrijeme, nove tehnologije utječu na tu infrastrukturu koju u biti Hrvatska vojska nema, nego ju mora graditi. Dakle, početkom 2000. godina dobili smo jednu donaciju izuzetno vrijednu sustava MILES 2000 iz Amerike, jel, koji ide na vojnika, na oklopno sredstvo i tako dalje, gdje se simulira u tijekom uvježbavanja da li je pogodak, da li je ranjavanje, da li je smrt, da li je tenk. To je realni uvjeti. Dakle, što je moguće više konkretni uvjeti? Da bi dobili, da bi to sredstvo stiglo u Hrvatsku, Hrvatska je morala izgraditi potpuno novi objekat sukladno najnovijim tehnologijama i zahtjevima tih sredstava. Da bi ona mogla biti tamo skladištena, da bi tamo mogla se održavati, da bi se tamo mogla testirati. Dakle, to nije klasično skladište, to je čudo od tehnike taj objekat. Kog smo morali od temelja napraviti. Jel? Sljedeća stvar, drugi primjer, su vam haubice, samohodne haubice koje smo kupili u Njemačkoj. Kao tenkovi, nešto. Na oklopnom vozilu. Haubice koje je na gusjenicama samohodne, jel? Da približim slične s tenkovima, ok. Dakle, jedan od zahtjeva da moraju biti u vrijeme kad se ne upotrebljavaju u gotovo klimatiziranim uvjetima, jel? U tom smislu... Znači, hladni pogon za tu opremu košta. Želim reći koliko tehnologija utiče na infrastrukturu koju bi danas trebali imati, jel? A ovo što se tiče karijera i tako, jel? Mislim da općenito kad je u pitanju personalno upravljanje unutar Hrvatske vojske, od prijema, školovanja, napredovanja, da je to do umirovljenja, da je to sve propisano. Dobro, ja bih čak rekao da je dobro propisano što zakonom o službi, što pod zakonskim aktima, odnosno jednostavnije rečeno pravilnicima. Jel? I stvarno bi čovjek rekao odlično. No međutim, vam se događa onda neke situacije gdje pojedinci na ovaj ili onaj način iskoče iz tog sustava, ostvare neka prava koja im ne slijeduju, a imaju iste uvjete koji neki drugi koji ne ostvare ta prava, namjerno neću spominjati slučaj Burču. Kako to izgleda kod vojske? Kako to izgleda kod mladih vojnika? Kako oni reagiraju? Jel? U smislu da su pogurani od nekog, mislite? Omogućeno im ono što im ne pripada, da. Dakle, ali to je izvan sustava. Tu bi sustav trebao biti beskompromisan, on to ne bi smio dozvoliti. Jer mladi vojnici, mladi časnici, pogotovo mladi časnici koji su 3 ili 5 godina bili u sustavu kadeta, projekta kadeta na Hrvatskom vojnom učilištu. Oni kad dođu u postrojbu i kad vide takvo stanje, oni stvarno razočarani. Dobro, sad govorite da bi vojska trebala biti u smislu kadroviranja pročišćena, depolitizirana, da nema nikakvih utjecaja. Pa uglavnom strane, jest. Samo da se striktno pridržava svih propisa koji postoje. Uvijek su jasno navedeni propisi. Kad netko može, koje uvjete mora imati da ide na školovanje, koje uvjete mora imati da bude promaknut, koje uvjete mora imati da dođe na određeno radno mjesto, koje uvjete mora imati da, ne znam, bude nagrađen, koje, razumijete, jel? I onda kad to izostane, mladi ljudi na to reagiraju. Gospodin Miljavac, evo, u ovom sukobu na vrhu se i o tome govori. Nisu tu imenovali mladi ljudi, već konkretni ljudi kada govorimo o samom kadroviranju. Kako se tome oduprijeti?
Upravo što je napomenuo ovaj general, da trebalo bi se striktno pridržavati onih propisa, pozitivnih propisa koji su sada vladajući, da tako velim. Dakle, imate ocjenjivanje. Svako nadređeni treba ocijeniti svoj ispod. I ako, recimo, interesantno je da ako imate, naprimjer, dva puta, naročito se ističe, može biti čak i prijevremeno, dakle, unapređen. Dakle, ima motivaciju da to bude. Upravo nastaje ovo kad neko pokuša sa strane malo jednostavno pogunu od nekoga i onda to, gledajte, ti ljudi jednostavno prate, znate kako je, karijere se prate, nije to svaki čin gore, znači i ustrojbeno mjesto i novac i sve. A da ne rečem da je onaj psihološki moment kad se on usporedi, gle, pa ja zadovoljavam sve te uvjete, ja sam sigurno dobar, a evo je otišao. Nekoga preskočio. Da. Dakle, to je problem. Inače, nije. Ovo, propisi su dosta dobro posloženi i ne omogućavaju baš tako trčanje, preskakivanje i tako dalje. Dobro, pojasnite nam sad, evo, propise, evo, to je sad isto aktualno, obalni ophodni brod Omiš prevezao je visoko svećenstvo s Hvara u Split 22. svibnja. Dakle, to je nešto što je sa strane evo, i Hrvatske biskupske konferencije iskomunicirano da su uputili dopis Ministarstvu obrane, bila je ta prigoda, dakle, prijevoz nadbiskupa i biskupa, bila je subota. Postoje li tu neki propisi, dakle, treba li se to naplaćivati, ne treba, tko to procjenjuje? Pa gledajte, u svakom slučaju određene usluge se naplaćuju. Naprimjer, ako bi neka filmska ekipa zatražila Hrvatsko ratno zrakoplovstvo helikopter, ima tarifa, ne znam sad točno kolika je, baš momentalno, ali se ona naplaćuje po satu. Znači, a drugo je recimo kad, naprimjer, vrhovni zapovjednik zatraži upotrebu helikoptera, barem u moje vrijeme nije nikad ministar pitao gdje ideš, zašto ideš, jer puno puta ti piloti koji idu s tim helikopterom idu u smislu treniranja, jer oni moraju imati određeni broj naleta kroz mjesec i kroz godinu i onda se to zna često puta uklopiti da eto preveze naročito vrhovnog zapovjednika ili možda čak i ministra obrane i tako dalje. Dakle, moraju letjeti sa svrhom ili bez? Sa svrhom, da. Prema tome u određenim slučajima se naplaćuje. A što se tiče ovog konkretnog broda, ja nemam detalja, možda je trebao se preseliti iz jednog mjesta u drugi, pa je to iskorišteno, pa je i zahtjev koji je išao od biskupske konferencije, dakle, je očito bio odobren. Prema tome, možda je uklopljen u redovnu proceduru. Dobro, ali smatrate li vi to problematičnim? Evo, to košta nekih, kako su rekli, 15 do 20 tisuća kuna po satu, znači prijevoz takvim brodom. Pa dobro, ali to ne ide svaki dan. To je možda u godini jedanput ili u dvije godine jedanput. Mislim da to iz toga ne bi trebalo stvarati problem. Dramu. Dobro. Gospodin Mareković, kako vi gledate na to? Dakle, sigurno da postoje tarife kada se odobrava korištenje tih vojnih resursa. Ovisi li tu i o samom sadržaju odobrenja? Dakle, neće vojska svemu izlaziti u susret? Pa gledajte, propisano je kad se može pružati pomoć civilnim institucijama i ne znam uvjetima koji su pogotovo kad je u pitanju elementarne nepogode, potresi, poplave i tako dalje, gdje vojska, to je jedna od mirnodopskih zadaća u biti, jel? Ali naravno da postoje i neke stvari koje vojska pruža usluge, troši svoje resurse i propisano je kada i kako se to naplaćuje. Postoji i cjenik, jel? Mislim, ja se sjećam 2000 kad je krenulo ono kazalište na Brijunima, jel? Kad je Hrvatska mornarica u početku morala po zapovjedi za badava vojsti, jel? A troškovi se stvarali. Onda je konačno i tome došlo, stalo na kraj, pa se onda u buduće i to plaćalo, jel? Dobro, ali čini li vam se tu sad nešto neobično i zašto ne bi vojska izašla u susret Hrvatskoj biskupskoj konferenciji u ovom slučaju? Ali ja osobno nemam ništa protiv. Ali nemojmo razgovarati o tom slučaju. Hajmo govoriti o načelu.
Dobro, ako govorimo o samom korištenju Hrvatske vojske, evo, vojska je doista civilno pomogla puno i nakon potresa i, dakle, općenito kad je riječ o tim i elementarnim nepogodama. Je li to dobro koordinirano? Po mojim procjenama, to sada zadnje vrijeme da. Dobro, bio je stvarno kaos, da. Bila je kriza, izašli su odmah na ulicu, mi smo dobili izvještaj. Dakle, to je ono što vojska može prvo, ona može reagirati odmah. Određeni dijelovi postrojbi su predviđeni da imaju reakciju odmah, jel? I normalno je da vojska bude prva i na potresu i na poplavi i tako dalje. Sad je pitanje kako inače sustav cijeli izgrađen da funkcionira, jel? Jer vojska je samo jedan segment toga. E sad, kad je reč o ulaganjima, dakle, to je sad taj povijesni trenutak obnavljanja zrakoplovne flote Rafala, mi smo puno doista pričali o tome i prije ovog fijaska s natječajem. Međutim, uvijek se to nekako promatra i u kontekstu da smo mi zemlja članica NATO-a. Zašto treba voditi računa o svojoj floti, bez obzira što smo načelno, evo, zaštićeni sa NATO-om? Gledajte, kao prvo, da naše zrakoplovstvo nije sposobno nadgledati naše nebo, reagirati u slučaju prodora nekog aviona koji se ne želi identificirati, koji želi, ne znam, ugroziti, ne znam, Zagreb, na primjer, veliki grad, ne. Možemo mi iznajmiti i strane avione, ne, da prate. Međutim, ako treba, na primjer, rušiti taj avion, ti strani avioni to ne ruše. Znači, pitanje je šta bi se dogodilo. Dakle, iako moram reći da i kod nas još nije jasno definirana procedura ko može donijeti odluku da avion se ruši. Jel? Ali pogotovo, recimo, drugo, mi smo potpisali ugovor da ćemo biti sposobni štititi, dakle, naše nebo. Tako da, da ne velim, u borbenim djelovanjima, ne daj Bože. Znači, avion, bar mi koji smo prošli, radi strašna stvar kad se on upotrebi, ako se pametno upotrebi, to je stvarno, rekao bih, na određenom području prevlast u samoj bitci. Dakle, da je to više namjenski. I s obzirom da imamo veliki broj, takvu zemlju kakvu imamo, imamo more, prema tome ti avioni mogu patrolirati i stvarno biti u funkciji, kao što su sad naši MIG-ovi koji imaju do duše ograničene resurse, ali ipak u slučaju, ne znam, bilo čega, oni se dižu i mogu reagirati i mogu, dakle, izvršiti svoju zadaću. A velim, bez tih zračnih snaga mi ne možemo ni ući u zajedničku evropsku kontrolu zračnog prostora. Da, pitam to jer se jako često u javnosti laički propitivalo, da. I je li to sad nužno, koliko to košta, možda se trebalo usmjeriti negdje drugdje, ali sve u kontekstu toga da smo članica NATO-a, pa ako negdje nešto zagusti, da će nam pomoći. Jesmo li u tom smislu zaštićeni i bez Rafala? Pa, ja se volim vraćati u povijest. Kad je Hrvatska priznata? Hrvatska je priznata onda kad se uspjela odbraniti. Kad su činjeni najveći zločini 1991. nad Hrvatima i hrvatskim stanovništvom, niko nije reagirao. Ali tek kad smo se odbranili, da, onda je međunarodna zajednica. Kad smo se obranili, onda su rekli, ok, sad i moramo priznati, idemo sad priznati. Jel? Mislim, to jesu veliko izdvajanje, da se razumijemo, ali gledajte, nije, bar se nadam da oni koji su sklapali ugovor, da su o tome vodili računa i da nisu valjda pristali da moramo isplatiti odjedan put cjelokupnu svotu, a mislim da je i ministar Marić najavio da do kraja godine bi trebali valjda 2,5 milijarde otprilike uplatiti kao prvu tranšu i potvrdu da kupujemo avion. Mislim, je milijarda eura, ne, je puno. Ali mislim, za jednu državu gdje, kad gledate kud budžet ide, da ipak se treba naći novaca da se to na neki način uvrsti. Jasno. S time da treba dobro paziti da
da ovaj, ostale grane ipak ne budu previše zakinute. Za kraj ove teme, još samo evo, spomenuli smo, dakle, imamo koncept profesionalne vojske, dragovoljnog služenja vojnog roka. Bilo je nekoliko puta izjava, mislim, čak evo, ministar Banožić je jedno bio spomenuo nešto oko povratka obaveznog služenja vojnog roka, pa smo valjda krivo shvatili, pa se to propitivalo. No, pitam samo, ovakvo dragovoljno služenje sa ovakvim standardom hrvatskog vojnika, ima li straha za budućnost s obzirom na interes mladih ljudi za vojsku, evo, gospodine Marenković? Pa gledajte, mislim da nema straha, ali opet ću se vratiti na Domovinski rat. Gledajte, krajem 90. godina i tijekom 91. godine, kad je se hrvatska policija i zbor narodne garde počeli naoružavati, kad su počeli pristizati prvi PZO sustavi, ručni raketni, kad su počele dolaziti protuoklopni sustavi, sofisticirani radio uređaj, da ne govorimo o oklopnim transporterima i tenkovima. Najveći doprinos i mi najveću zahvalnost moramo dati i davali smo ljudima koji su ili odslužili JNA ili su došli iz drugih stranih vojska, Hrvati kao dragovoljci. Mislim da to dovoljno govori. Dobro, neki imaju traume od tih godinu dana vojske u JNA. To se čak propitivalo koliko je mjeseci dovoljno da ali gledajte, ljudi koji su odslužili tu JNA znali su rukovati sa tim, ajmo reći, malo težim sredstvima, borbenim sredstvima. Prema tome, gledajući u budućnost, treba promišljati i o tome. Jer broj od 15.000 profesionalnih vojnika je danas dovoljan. Neko bi rekao, kad je u pitanju trošak, i previše ih je. Da, kad je u miru, onda je dovoljno. Ali gledajte, ko je 88. mislio da će se past Berlinski zid, da će se raspasti Jugoslavija i da će biti najkrvaviji rat poslije Drugog svjetskog rata na prostoru Jugoslavije? Nitko. Dogodio se. Da, slažem se u potpunosti da su dizanje hrvatske vojske na preko 200.000 ljudi omogućili stvarno uz profesionalne brigade, veliki broj, najveći broj pričuvnih brigada. Mislim da smo imali 60 i nešto brigada ukupno dignutih. I da su to manje više sve ljudi koji su završili JNA. Dakle, činjenica da su znali rukovati puškom, činjenica da su znali nekakve osnovne taktičke radnje, da su znali se zakloniti i tako dalje. Tako da, danas kada bi se to dogodilo, mi bi trebali stvarno određeno vrijeme, ako bi mobilizirali određeni broj ljudi, da stvarno dođu do te razine da se mogu, dakle, da ih ne skloniti, poslat, da se možeš upotrebiti i tako dalje. Inače, niko nema toliko snage poslati takve ljude jednostavno na front. Ne? Jer to bi bilo ravno izdaj. Ne? Tako da, ono što bih možda dakle, samo vojnu spremnost sad, kad govorimo o populaciji, procjenjujete niskom? Pa gledajte, imamo mi sada, počelo se stvarati, dakle, pričuvne postrojbe, barem na papiru, i to bi već nešto bilo, da se složi određeni broj pričuvnih postrojbi, da ih imaš aktivne na papiru. Aktivne pričuve, jel? Da, da ih imaš na papiru i da ih postepeno naoružaš i pomalo uvježbavaš, barem nešto. Ne? Jer imate vi, gledajte, 30 godina od rata, znači svi oni koji su tada imali 30 godina su timo 60 godina. Oni više nisu za uporabu u nekakvim ofenzivnim jedinicama. Mogu biti civilna zaštita, mogu neke mostove čuvati ili vodovode ili tako dalje, ali nisu za ofenzivnu vojsku. Prema tome, treba jako dobro paziti. Ono što se događa u Srbiji baš nije obećavajuće. Srbija se jako naoružava. Ima tu pomoć u tehnici, prije svega Rusije, od aviona, MIG-ova 29, od novih tenkova, proturaketnih sustava, mislim da je kupljeno od Kine ili nekoga, tako da to je ozbiljna stvar. Jesmo mi sad u nekom zabrinjavajućem trenutku po pitanju nacionalne sigurnosti s obzirom na okruženje? Pa nismo, još se ništa ne događa, ali treba dobro pratiti, ako se pokazuju znakovi, morat ćemo nešto poduzeti. Hvala vam za sad. Kratka stanka, onda nam je u fokusu obljetnica Vukovara.
Nemoj to sad govoriti. Cijeni gledatelji, nastavljamo razgovor u studiju s Marijanom Marekovićem, posebnim savjetnikom predsjednika Republike za veterane, i Pavlom Miljavcem, predsjednikom Hrvatskog generalskog zbora. Gospodine Mareković, evo u ovoj pauzi smo zaključili da ste još nešto htjeli na ovu prvu temu koju smo začeli nadovezati. Izvolite. Da, samo bih htio reći, da ne ispadne sad marketing, ali mi u Hrvatskoj imamo tvornicu jurišnih pušaka. To je jedna od vjerojatno najboljih jurišnih pušaka na svijetu, koja se prodaje širom svijeta. Ok, kupujemo Rafale, svaka čast, ja sam izuzetno zadovoljan, ali trebali bi i naoružati svu vojsku sa tim našim jurišnim puškama. A ovaj, kopnena razina je niska. Tako. Pješak je ipak izuzetno važan u ratu. Kad smo kod pješaka, znamo kako je bilo u Vukovaru i svake godine se to ponavlja. Znači, s jedne strane više od 30.000 vojnika, 600 tenkova i transportera, gotovo isto toliko, a s druge strane nekoliko tisuća, 6.000 branitelja, dragovoljaca. Govorili smo malo prije i o toj samoj spremnosti, dakle, to je bilo doista pitanje duha i stvarno o Vukovaru se ispisale su se nebrojeni znanstveni radovi i analiziralo se što je onda napravio hrvatski dragovoljac i dakle ljudi koji su bili u obrani. Da se prisjetimo prije 30 godina vaših iskustava, evo, u ovo doba prije 30 godina, gdje ste bili, gospodine Miljavac? Dakle, zapovjednik brigade. Da. Ja sam inače počeo u policiji, jer tada je jedino bilo moguće. Mm-hmm. Počeo sam u državnoj sigurnosti, tad se to tako zvalo. I dosta sam radio sa određenim ljudima iz Slovenije, jer smo dobivali neka sredstva iz nama susjednih zemalja, prijateljskih. I sjećam se dobro, vraćao sam se natrag, sve je bilo blokirano, kao ne može se više prema Karlovcu, Duga Res je ništa. I kao sam imao onu službenu iskaznicu, onda policija, dobro, oprostite. I u tom momentu imao sam onaj Dankalov telefon u autu, nazvao me general Tus i rekao, dobit ćeš zapovjed, to je po nalogu predsjednika države. Pošto si ti rezervni oficir i znamo da si bio u rezervi u jednoj brigadi, JNA, ali dosta visoko, nema tko, izvoli, brani se. Mm-hmm. Kako znaš? A povod je bio to što je oklopni puk koji je bio vojni logorište, da skratim cijelu priču, uspio se probiti iz okruženja, nanese puno žrtava civilnih, bilo je i poginulih vojnika, a da ne rečem da su cijelim svojim putem gađali infrastrukturu, drugim riječima kuće, gospodarske zgrade. Preko 400, valjda i 50 pogodaka je bilo, to je bio darmar strašno. Ne? To je bio studeni 91. ili ranije? To je bilo studeni 91. I ja sam došao tada na tu brigadu. Uspjeli su razbiti jednu bojnu, prvu bojnu koja je bila treća ili četvrta bojna 110. brigade i prije malog vremena bila priključena nama. Dakle, bila je jedna dosta ovako kaotična situacija. Morate znati da od Korane, jer su s druge strane Korane bili, dakle, Republika Srpska tada već, pa do tamo, do Kupe, dakle, do Slovenije, zračne linije neki 12 km. A išle su dva cestovna pravca, sjever, jug i željeznička pruga. Znači da su nas tu presjekli, to je bilo točno dvije Hrvatske, jel? Bez mogućnosti. I tad sam ja preuzeo brigadu i tad sam krenuo kao zapovjednik brigade, pa zapovjednik operativne zone, pa zapovjednik zbornog područja, pa pomoćnik načelnika stožera, zamjenik načelnika stožera, načelnik stožera, ministar obrane. Dakle, ratna vojnička karijera. Da. Gospodine Mareković, vi ste u zapadnoj Slavoniji dugo bili, kad je riječ o obrani, zapovjednik prve gardijske brigade Tigrovi, studeni prije 30 godina. Po čemu pamtite najviše? Pa dobro, mi smo tamo najprije imali vrlo izuzetno tešku zadaću zaustaviti prodor neprijatelja, odnosno Banja Lučkog korpusa.
da se uopće spoji sa svojim snagama u Varaždinu, u Virovici i Bjelovaru, jel, i na taj način da presjeđe Hrvatsku, i to smo uspješno tu obranu napravili. I tada smo, naravno da smo osluškivali i prekoliko smo mogli pratili ovaj stanje u svim dijelovima Republike Hrvatske, a posebno nam je bilo zanimljivo to područje neposredno uz granicu sa Srbijom, pa tako i Vukovar, jel? Inače, mi smo tamo 29.10. krenuli u operativna grupa Posavina u vojnu operaciju Orkan, koja je, gdje je prva gardijska brigada bila nosioc borbenih djelovanja, koja je rezultirala u konačnici velikim oslobađanjem velikog dijela zapadne Slavonije i kasnije sa operacijom Otkos i Papuk, jel? Tako da ja osobno sam računao kad je Vukovar došao u okruženje i kad smo dobili tu spoznaju da, s obzirom na ono kakve uspjehe smo imali ovdje, da će glavni stožer poslati tamo vojnu pomoć da se deblokira Vukovar, i to u konačnici se išlo, no međutim agresorske snage su bile toliko premoćne da i u zrakoplovstvu i u oklopnim sredstvima i u topništvu i u ljudstvu, da jednostavno naše snage nisu mogli to provoditi. To se stalno analizira, iako kad imamo obljetnice i dane pijeteta, onda se gleda u kontekstu, dakle, žrtve, ali zapravo i te nade i tog duha koji je onda vladao, evo, mi sad imamo društvo bez rata, pa govorimo kako je klonulo duhom, pa je nekakva atmosfera kuknjave i beznađa. Što je tada bio pokretač? Ali gledajte, upravo nama ostalima, barem tamo gdje sam ja bio i ljudima oko mene, upravo ti naši suborci u Vukovaru su davali nadu. Oni su bili naš ponos. Mi smo imali veliko povjerenje u njih. Pogotovo što nam je još bilo toga svega skupa bolnije nakon neuspješne, nakon pada obrane Vukovara, kad smo dobili spoznaje šta su radili sa zarobljenim gardistima, šta su radili sa ranjenicima našima. Tamo je bilo i 42 pripadnika Tigrova prve gardijske brigade u okruženju u Vukovaru, jel, na čelu sa zapovjednikom Gruberom, koji je među prvima ubijen, iako je iz miješanog braka Srbije, jel. Tako da, to je onda još kod nas i naše vojske i policije stvaralo još jedan dodatan motiv da zaustavimo tu bezumnu agresiju i velikosrpsku agresiju na Hrvatsku i u konačnici, jel, jer poslije Drugog svjetskog rata to još svijet i Europa nisu vidjeli ono što su nama događalo 1991. godine. Zapravo su dionici obrane tada nam uvijek kada je tjedan Vukovara znaju prepričavati da je to zapravo i neprepričljivo i da iskustvo koje su imali ljudi na terenu u takvoj situaciji se ne može mjeriti. Mi naravno imamo i povjesničare i ljude koji iz različitih kuteva promatraju što se tada dogodilo. Ali to je nešto što zapravo mogu razumjeti u ovom emocionalnom smislu samo ljudi koji su sudjelovali. Da, vidite, ima tu nekoliko stvari. Dakle, tu je bio veliki moral prije svega. Bila je nemogućnost bilo kakvog izlaska, izbjegavanja i tako dalje. I onda je bila odlučnost boriti se do kraja. Ali morate znati da u grad baš nije lako ući. Kako god sila i tehnika i sve, dosta teško se grad zauzima. Jel? Ipak je to površina, ipak su to unutra ljudi koji su odlučili se boriti. Ono što je možda osnovno, to je da tada nije bilo dovoljno dobre tehnike, pa čak ni naoružanja, ni municije, a da ne velimo bilo kakvog topništva, pa čak ni 120 granata za bacače. Gdje bi to bila sasvim druga priča? Recimo, da su oni mogli gađati tenkove na 1500 metara sa modernim sustavima, ma ne bi baš oni tako blizu ni došli, niti bi se usudili, iako ih je veliki broj nastradao od ovih, tako reći, taktičkih protuoklopnih sredstava. Dakle, to je bio osnovni problem zašto je Vukovar jednostavno okružen je bio. Dakle, prema njemu se probalo se nekoliko puta, međutim, to su bile, ovo što je baš i general veli, su bile ogromne snage koje su
praktički htjele ući u Vukovar. I ja sam čitao i nekakve analize, što sam ja uvijek govorio, da su srpski generali tu išli sa srcem, a ne glavom. I to je sreća, jer su htjeli pošto poto ući u Vukovar. Oni su mogli jednostavno Vukovar okružiti, držati ga kao taoce, sa manjim snagama i sa drugim krenuti, recimo, prema ovdje zapadne Slavonije, onda bi to bila druga priča. Dakle, oni su izgubili na tempu, na vremenu, a mi smo strašnu cijenu platili. Mm-hmm. To je... Kada govorimo o toj cijeni koja je plaćena, ali neka nikad ni naplaćena, iz godine u godinu, dakle, brojimo nestale, i koliko takvih slučajeva se uopće riješilo, evo ti podaci za Vukovar, 380 osoba, ukupno Hrvatska traga za 1858. I sad to stalno, evo sad nedavno je i srbijanski predsjednik Vučić rekao da je Srbija spremna učiniti sve, ali da je to pitanje uzajamnosti, da obje strane učine što mogu. Međutim, prošlo je 30 godina. Koliko je uopće, mislim, izvjesno očekivati, naravno, da obitelji očekuju, međutim, hoće li to ostati vječno bilateralno pitanje između dvije zemlje? Gospodin Mareković. Kad spominjete srpskog predsjednika Vučića, jel to mislite na onog golobradog četnika koji u ožujku 95. u Glini držao skup i govorio kako krajina nikad neće biti Hrvatska, jel o njemu govorite? Jedini, da. Jer od njega netko u ovoj državi u Hrvatskoj očekuje neku pomoć oko toga, jel? Pa on je huškao Srbe u Hrvatskoj. Huškao ih je na rat. Ali ja bih podsjetio na još jednu drugu stvar. Ja ne znam koliko je to prisutno, ta spoznaja u javnosti. Tek potpisivanje mirne reintegracije, ugovora ili sporazuma o mirnoj reintegraciji, je počelo povlačenje novosadskog korpusa vojske Jugoslavije sa okupiranih područja Republike Hrvatske. Znate šta to znači? To znači da nijedno iskapanje, nijedna ekshumacija, nijedno premještanje posmrtnih ostataka, pogotovo ono koje se premještalo na područje Republike Srbije, nije bilo bez znanja, odobrenja, pa čak i sudjelovanja tog istog korpusa, odnosno te iste vojske Jugoslavije. Što želim reći? Želim reći da svi ti dokumenti, svi ti očevidnici postoje u arhivama u Beogradu. Znači, stvar političke volje. Stvar je samo političke volje. I zato mislim da Hrvatska nikada i nitko u Hrvatskoj, ni jedna politika, nema mandat da zaboravi na to i da se ne bori da dođemo da sve te nestale pronađemo. Sad, kad imamo cijeli niz problema, a prošlo je 30 godina, dakle, govorimo i o nestalima, i o ratnim zločinima, i o, dakle, onima koji nisu nikad odgovarali, govorimo o ljudima koji su nezadovoljni radom institucija, dakle, logorašima koji su zapravo, evo, neki od njih sami krenuli u bitku za svoju pravdu jer nisu osjetili, dakle, podršku institucija. Koliko je uopće u tom kontekstu moguća nekakva pomirba koja načelno jest, ali stalno govorimo o Vukovaru u kontekstu tih nemira? Gledajte, to je teško za reći, ali bojim se da mi do prave istine nećemo doći. Jer znate zašto? Jer ako oni priznaju, izvade iz tih arhiva koliko je ljudi pobijeno, znate šta to znači? Oni priznaju onda da su radili zločine. Dogod vi nemate tijelo, dogod ne možete naći, vi možete uvijek se braniti. O je, mi hoćemo uzajamno kad vi, ne znam, iskopate naši nešto, pa ćemo i vaši. To je jedno. Drugo, vrijeme ovdje, 30 godina, znate što je ostalo od tih leševa? Za dokaze i da. Da, to je, mislim, tako da treba tražiti, naravno, i treba i s time pritiskati, ali velim, bojim se. A gledajte, drugi svjetski rat. Koliko je u rovovima, kod Maribora, tenkovskim rovovima, zakopano, kad su sad radili Slovenci cestu pa su iskapali kosti. Dakle, šta s tim?
to vjerojatno i opet nikad neće biti nađeno. Dakle, to je jedno jako složeno pitanje i mi naravno nikad ne smijemo odustati od toga, mi moramo tražiti, pritiskati, ali znate i sami da je bilo premještanje, ovo što je baš general rekao, to iskapali su pa su vozili u Srbiju, pa su miješali među goveđim kostima i šta ja znam tamo s neke farme. Mislim, to je nešto necivilizacijski i strašno. Međutim, za njih očito za sada vrijedi. Ti neriješeni problemi, velika tragedija i žrtva, mislim nacionalna, ali i obitelji, pogotovo koji su izgubili svoje ljude, zapravo je povezana i uz sadašnje odnose, uz ono što stalno govorimo kao suživot. Evo pa recimo i po tom pitanju uvođenja, odnosno neuvođenja dvojezičnosti. Evo i nedavno je gradsko poglavarstvo reklo, dakle, da dođe do toga, moraju biti riješeni neki problemi, odnosno nije još društveni trenutak. Mora li to biti uvjetovano jedno s drugim? Gledajte, ako imate situacije gdje su poslije pada Vukovara, gdje su pojedini branitelji pojedinačno izvlačeni iz skupina od određenih ljudi i više su nestali nakon toga. Ako imate čak svjedoke koji znaju koji ljudi su ih izvlačili pa su nestali, nikad ih nema, kakav dijalog? Pomirenje? Da, dijalog da bi došli do podataka gdje su ti svi naši nestali. Neko kaže obitelji će se spremni oprostiti. Ok, kršćanski je praštati, ali kome će oprostiti? Dobro, obično što kažu obitelji neselik da mogu oprostiti, ali da ne mogu zaboraviti. Međutim, to i dalje nema veze s ljudima koji su srpske nacionalnosti, koji žive u Vukovaru s djecom, koja idu u školu, koja... Govorim sad, evo, po pitanju Ploča, imamo popis stanovništva, ne znamo kako će završiti, koji će udio biti, ali recimo da će se to pitanje ponovno aktualizirati. Možda sam samo još nešto zaboravio reći. U pitanju je procesuiranje, dakle, oni za koje se zna i koji su dokazano vršili zločin ili veći ili manji, jel? Ja sam tad bio član VONS-a i mi smo imali neki 1800 i nešto evidentiranih. I takav snažan pritisak je iz Europe bio da se to mora spustiti na nekakvih 200 do 180. Znači jednostavno otpisati i ići u onaj dio oprosta. Da bi na kraju, mislim, to završilo na 90 ili koliko optužnica. Dakle, neko izvana je mislio da kad se taj veliki broj alunira, da će se ipak to zaboraviti, da će se to nekako nivelirati. Međutim, to je očito nemoguće. Mi smo i danas bili u Vukovaru, pa malo razgovaramo. Da, kolona, dakle, vi ste kao dio Hrvatskog generalskog zbora danas obilježili i dali sućuti. Dakle, nećete u četvrtak biti u koloni ili kako? Pa nećemo biti. Neki od naših generala će ići. Ali definitivno Hrvatski generalski zbor je išao dole odati pijetet tim žrtvama i stvarno smo obišli sva ona mjesta stradanja, stavili svijeće naše sa oznakom i jednostavno se doveli, pomolili tamo na tim grobovima i na taj način smo na neki način obilježili jer smatramo da će biti opet velika gužva, da su epidemiološka situacija takva da... Gospodin Mareković, vi idete u protokol ili... Da, gledajte, ovo, da se vrati na ovo što je general Miljavac rekao, na taj pritisak za smanjenje, osumnjičenje i tako dalje. Vidite, u našoj obrani od te nesmiljene velikosrpske agresije na naše domove, na našu Hrvatsku, su neki naši suborci i počinili nešto što nisu trebali, za koje su kasnije hrvatski sudovi utvrdili da je to kažnjivo, jel? I oni su pravomoćno osuđeni od države koju su branili, za koju su bili spremni u toj borbi dati svoj život. Izdržali su kaznu i onda ih Hrvatska država još jedan put kažnjava da od njih traži odštetu za naplatu odštete koje je država isplatila agresorskim vojnicima u tom Domovinskom ratu.
imali tu pravde. A što se tiče kolone, mislim, ja moram priznati, bez obzira na epilogsku situaciju, meni je nezamislivo komemorirati Vukovar bez te kolone sjećanja koju sam siguran da će i ove godine održati uz tu primjenu nužnih epidemioloških mjera. Samo bih želio napomenuti da po meni tih dana Vukovar ne smije biti ničija politička pozornica. Trebamo doći tamo, biti ponizni, odajući priznanje i Vukovarcima i vukovarskim braniteljima i svima onima koji su stradali. Ali zašto često bude politička pozornica? Dakle, jasno, tamo je državni vrh, pa se može iskoristiti prilika da se nekog izviždi ili da se neko malo jače zaplješće. I uvijek promatramo to, dakle, da ne nabrajam sad koliko godina, koliko kolona će biti, ko je što rekao, je li bio kakav incident, jel očekujete vi neke... Ali to je demokracija. Uh-huh. Dobro, očekujete li vi neke incidente da će nešto krenuti po zlu? Pa ja mislim da ne. Ja mislim da ne, ipak su ljudi donekle sazreli i vide šta je se tu sve događalo i da nije baš primjereno tamo nekako organizirano pojaviti se sa nekakvim obilježjima, sa nekakvim uzvicima i tako dalje. Da će biti. Nije primjereno, ali nekima je prilika za da, čak i čujte, provokacije. To je upravo ono. Dok se ne donese kakav drugi zakon, tako će biti. Trebali donijeti taj drugi zakon o kome toliko pričamo, a i određena povjerenstva. Pa ja ne znam, ja se ne bi skoro usudio više govoriti, jer to su radili akademici i opet nisu ništa donesli. Pa onda da sad se ja pojavim, ali ja sam već nekoliko puta svoj stav izrekao. Svaka čast svim tim ljudima koji su se tamo, prije svega mislim na HOS, koji su se tamo borili. Ne samo u Vukovaru, nego od Dubrovnika do Vukovara. Ali sad treba procijeniti koliko to uzvikivanje, nošenje zastava i tako dalje, van nekakvog protokola i tako dalje, koristi ili šteti Hrvatskoj državi. To se sve nosi van. Pa vidite da su nas, recimo, u Bleiburgu sa Austrijanci reagirali i zabranili bilo kakvu zastavu koja nije od Republike Hrvatske, bilo kakvo obilježja, da je čovjek obučen u nekakve uniforme, jednostavno su zabranili. I jest da je kod nas to malo... Kazne su visoke nam. Da, kazne su visoke, da. Tako da gospodine Mareković, nema tu konačne odluke po pitanju izmjene kaznenih zakona, a stvarno nam se zaredalo puno takvih i sličnih incidenata. Evo, rekli ste, Vukovar ne bi trebao biti ničija politička pozornica, ali vrlo često je bio i to ne slučajno, zato što je to prilika gdje se okupi cijeli državni vrh. Vjerujete li vi da će biti mirno na okruglu 30. obljetnicu? Ja sam siguran da će biti. Dragi gosti, hvala vam na ovom gostovanju. Biće sigurno još puno prilike za ovakve i vjerojatno reakcije. I reakcije, kako ne, pa reakcije su poželjne. Da. Hvala lijepo. Hvala vama. Cijeni gledatelji, hvala vam što ste pratili Izvan okvira. Budite s nama ovaj tjedan, posebnu pozornost posvećujemo obljetnici Vukovara. Naravno, u četvrtak sve naše ekipe su na terenu. Laku noć.